Unutar vašeg profila na portalu e-građani kliknite na katalog usluga. Kliknite na područje zdravlje. Kliknite na uslugu EU digitalna COVID potvrda. Kliknite na pristajem. Kliknite zatraži potvrdu. Unesite e-mail na koji će vam stići potvrda. Kliknite pošalji zahtjev. Zahtjev je kreiran. Status zahtjeva možete vidjeti na listi zahtjeva na dnu stranice. Kliknite osvježi listu i pojavit će se potvrda s nekoliko opcija. Potvrdu možete preuzeti na računalo, ispisati je na pisaču ili poslati na e-mail.